Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Za današnji rad trebat će ti tvoj učbenik Pogled u svijet 2, drugi dio, i ako ih imaš, nastavni listići prirode i društva 2. Na prošlom satu prirode i društva učili ste o životu u okolišu. Naučili ste da životinje dijelimo na divlje životinje, to su one životinje koje žive samostalno bez čovjekove pomoći, na domaće životinje, to su one životinje o kojima brinu ljudi, i na kućne ljubimce. Kućni ljubimci žive uz ljude. Ljudi ih drže radi društva. Na fotografiji su životinje koje mogu biti kućni ljubimci. Je li neka od ovih životinja prikazanih na fotografiji kućni ljubimac kojeg ti imaš? Ako da, kako ste ga odabrali? Koje ste mu ime dali? Koju bi životinju s fotografije voljeli imati za kućnog ljubimca? Što misliš, koji kućni ljubimac sa fotografije ima najmanje mjesta za kretanje? Koje životinje s fotografije mogu letjeti? Različite životinje imaju različite potrebe. Prije nego nabaviš kućnog ljubimca, moraš se dobro informirati o njegovim potrebama. Odluku o nabavi kućnog ljubimca treba donijeti cijela obitelj. Zašto? Točno, zato što su svi članovi obitelji odgovorni za brigu oko kućnog ljubimca. Kućni ljubimac je životinja koja živi u našoj obitelji. Svi zajedno odgovorni smo za svoje kućne ljubimce. To znači da im trebamo redovito davati hranu, osigurati im mjesto na kojemu će moći spavati, održavati njihov životni prostor čistim, redovito ih voditi u šetnju, brinuti se o njihovoj higijeni. Isto tako brinuti se o njihovom zdravlju. Jesmo li sada dobili odgovor na pitanje o tome zašto trebamo dobro razmisliti prije nego odlučimo nabaviti kućnog ljubimca? Djeco, što prikazuje ova fotografija? Otkrij koje kućnog ljubimca imaju Maja, Matija, Helena i Andrija. Poslušaj Majinu priču. Ja živim u stanu. Moj kućni ljubimac zove se Miki. Miki je malena životinja dugoga bijelog krzna. Miki ima duge zube i voli grickati jabuke i lješnjake. Jako voli igru, a pogotovo trčanje u svome kotaču. Djeco, možete li pogoditi o kojoj se životinji radi? Pogledajte video. Ovo je Miki. Tko je Miki? Tako je. Miki je hrčak. Majin kućni ljubimac je hrčak. Poslušaj Majine savjete o držanju hrčka kao kućnog ljubimca. Hrčak treba odgovarajući kavez s pripadajućom opremom. Kavez trebaš redovito čistiti. Mjesto na kojemu hrčak obavlja nuždu treba čistiti svaki dan. Hrčak je aktivan noću, a danju spava. Poslušaj Matijinu priču. Ja živim u kući. Moj kućni ljubimac zove se Didi. Kad sam imao godinu dana, Didi je bio viši od mene. Didi ima dugi rep i smeđu dlaku. Često ga vodim u park gdje se igramo lopticom. Možete li pogoditi o kojoj se životinji radi? Ovo je Didi.
Djeco, tko je Didi? Tako je, Didi je pas. Matin kućni ljubimac je pas. Poslušajte Matine savjete o držanju psa kao kućnoga ljubimca. Psa trebaš voditi redovito u šetnju i to barem 3 puta dnevno. Redovito ga trebaš hraniti i četkati mu njegovu dlaku. Najsretniji je kada je u tvome društvu. Poslušaj Heleninu priču. Imam toliko kućnih ljubimaca da im ni sama ne znam točan broj. Moji su ljubimci šarenih boja, a žive u vodi. Moram ih hraniti 2 puta dnevno, a najteže mi je kada im moram očistiti dom. Znate li o kojem se kućnom ljubimcu radi? Upoznajte Helenine kućne ljubimce. Djeco, koje kućne ljubimce ima Helena? Tako je, to su akvarijske ribice. Poslušajte Helenine savjete oko držanja akvarijskih ribica kao kućnih ljubimaca. Akvarijske ribice žive u vodi. Ta voda mora biti filtrirana i odgovarajuće temperature. Akvarije treba redovito čistiti. Nemoj zaboraviti u akvarij staviti biljke. Poslušaj Andrijinu priču. Ja imam prekrasnog plavog ljubimca po imenu Blue. Blue je vrlo živahna i znatiželjna životinja. Često uveseljava naš dom pjesmom. Najviše se voli igrati igračkama, s perlicama i zvončićima. Posebno je sretan kad smije letjeti po stanu. Tko je Blue? Upoznajte Blue-a. Kojeg kućnog ljubimca ima Andrija? Tako je, Andrija ima papigu. Poslušaj Andrijine savjete oko držanja papige kao kućnog ljubimca. Da bi ostala zdrava, papiga treba redovito letjeti slobodno po sobi. Obavezno provjeri jesu li tvoje kućne biljke otrovne za papige. Ako ne želiš da ti gricka namještaj, nabavio je neku granu koju će grickati. Redovito je čisti kavez. Učili ste da se o kućnim ljubimcima trebamo redovito brinuti. Da bi oni bili zdravi i zadovoljni, potrebno je za njih osigurati pripadajuću opremu i hranu. Pogodi koje kućnog ljubimca ima ova obitelj. Točno, imaju mačku. Po čemu ste to prepoznali? A ova obitelj? Tako je. Ova obitelj ima psa kao kućnog ljubimca. Koju su opremu nabavili za njega? Imenuj neke predmete koje prepoznaješ. Prema opremi koju su nabavili članovi obitelji, zaključi koje kućnog ljubimca ima ova obitelj. Točno, to je hrčak. A u ovoj obitelji to su akvarijske ribice.
Sada otvori svoj udžbenik Pogled u svijet 2. drugi dio na 20. stranici. Promotri tablicu. Koje kućne ljubimce uočavaš u tablici? Prouči što trebamo nabaviti ako želimo mačku za kućnog ljubimca. Imenuj nekoliko predmeta. Koji su nam predmeti potrebni za psa? Koji nam predmeti trebaju kako bi se hrčak mogao igrati? Što nam treba za papigu? Sada još jednom promotri sve redove u tablici. Zaključi, što je potrebno svim kućnim ljubimcima? Ako se tvoj kućni ljubimac počne drugačije ponašati, na primjer prestane jesti ili piti, odvedi ga što je moguće prije veterinaru. O zdravlju kućnih ljubimaca brine veterinar. Kućne ljubimce trebamo redovito voditi veterinaru. Sada ponovno otvori svoj udžbenik Pogled u svijet 2, drugi dio na 20. i 21. stranici. Pročitaj tekst u udžbeniku i nakon toga riješi preostale zadatke. Tijekom rada zaustavi video. Kao dodatni zadatak možeš riješiti nastavni listić na 49. i 52. stranici tvojih nastavnih listića Priroda i društvo 2. Ne zaboravi. Životinje trebaju puno pažnje, ljubavi, njege. Jednom kada nabaviš kućnog ljubimca, o njemu si svakodnevno odgovoran i moraš brinuti o tome da on bude zdrav, sretan i zadovoljan. I ne zaboravi, nakon igre s kućnim ljubimcem obavezno operi ruke. Došli smo do kraja današnjeg sata. Do idućeg puta te pozdravljam. Doviđenja.